A izuzetno mi je žao, ja sam sinoć kasno oko 11.30 razgovarao i sa ministrom Božinovićem, sa glavnim vatrogasnim zapovjednikom Tucakovićem, gradonačelnikom Dubrovnika Frankovićem, riječ je o pripadniku javne vatrogasne postrojbe. I to, koliko ja razumijem, jednom od najboljih vatrogasaca, vatrogascu koji je na natjecanjima dobivao, imao uvijek najbolje rezultate, najuspješniji bio, očito izrazito spreman. Velika je tragedija to što se dogodilo, nažalost se to dogodilo, vidit ćemo što će pokazati istraga, zašto je to baš tako i u kojem trenutku. U svakom slučaju izrazito mi je žao i s obzirom da smo mi toliko u zadnjih nekoliko godina učinili za vatrogastvo, evo tu je Ante Sanader, predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice, 2,7 milijardi kuna za vatrogastvo, 400 novih vozila, plus razna ova vozila koja idu iz robnih zaliha, plus novi zakon o vatrogastvu, plus Hrvatska vatrogasna zajednica kao na rangu središnjeg državnog ureda. Dakle, i ljudstvo, i oprema, i financije, i puno bolji sustav koordinacije kroz sustav domovinske sigurnosti sa zapovjednim mjestama, sa integriranjem vatrogasaca, vojske, policije, HGSS-a, Crvenoga križa, šuma, odašiljača i veza, jedinica lokalne područne samouprave. Međutim, evo, tragedije se nažalost događaju. Ja sam stalno govorio, pazimo da nam, najvažniji su nam ljudi, da nam se ne dogodi ovako nešto, ali evo, to su te teške životne situacije. Moja iskrena sućut prije svega njegove obitelji, mladoj obitelji, sućut njegovim kolegama, vatrogascima u Dubrovniku, u ime osobno, u ime cijele vlade.